Kako treba moliti? Molitva je, vidjeli smo, potrebna jer je Bog zapovijeda i jer je neophodno nužno sredstvo za postignuće milosti koje trebamo za spasenje. Ona ima moć koja je razmjerna s njezinom svrhom. Također ima i čudesnu uspješnost da nam pribavi nebeske darove. Obećanje Kristovo ne bi moglo biti svečanije i kategoričnije. Ono glasi, zaista vam kažem, ako što zamolite Oca u moje ime, dat će vam. Molite i primit ćete. I ako kažete ovoj gori baci se u more, bit ćete uslišani. Ivan 16.23-24, Matej 21.21. Ali upravo se ovdje rađa nepouzdanje mnogih kršćana. Kako to, vele mnogi, da molim, a ništa ne dobivam? Kako da moje molitve ostaju neuslišane? Zašto me Bog ne čuje? Na ovaj prigovor prvi je dao odgovor apostol Sveti Jakov kad je rekao: molite i ne primate jer zlo molite. Jakov 4.3. Ako ne postizavate ono što molite, ne krivite za to molitvu, nego same sebe. Vi zlo molite, eto to je sve. Drugim riječima, da bi molitva postigla svoj učinak, mora biti obavljena na dužan način, inače će ostati mrtvo slovo. Postat će dragocjeno oruđe u rukama onoga koji s njim ne zna rukovati, pa stoga nije ni od kakve koristi. Koji je dakle način dobre molitve? Kako treba dobro moliti? Upravo ću vam danas ovo protumačiti te vam pokazati da svoju molitvu trebamo obavljati. Prvo, redom, drugo, pouzdano, treće, pobožno, četvrto, ustrajno. Prvo, redom. Red se odnosi napose na stvari koje moramo moliti od Boga. Prije svega je očito da moramo moliti poštene stvari, to jest ono što se ne protivi Božjoj svetosti, pravednosti, mudrosti. Tko bi, na primjer, molio od Gospodina milost da sretno uspije u krađi, ubojstvu, osveti, ne bi se molio, nego bi time vrijeđao Boga. Isto tako ne smijemo uvijek tražiti čudesa. Molitva istina može isprositi i čudesa, ali uvijek, izuzetno, a ne kao pravilo. Inače, red providnosti koji je Bog ustanovio ne bi ničem služio i prepustio bi mjesto neredu i anarhiji. Evo primjera. Potreba je naravi da se naš život jednom ugasi zbog bolesti ili drugog uzroka. Ali kada bi nas Bog uvijek uslišao, kad god obolimo, nitko ne bi nikada umro. Možemo li to tražiti? Bog je odredio da na zemlji patnja bude kao ispaštanje za naše grijehe, vježba u kreposti, izvor zasluga. Ali kada bi nas Bog uvijek uslišavao kad smo u nevolji, morao bi nam dati raj i na ovom svijetu. Je li razumno ovo tražiti? Postoji veliki broj okolnosti u kojima nam Bog ne može i ne mora udijeliti ono što molimo i na način kako molimo, jer se radi o stvarima koje se protive njegovoj svetosti i mudrosti. Doista, priznati neki red providnosti u kojem bi sve naše molitve postigle tražene milosti bio bi opći poremećaj svih zakona fizičkoga i moralnoga svijeta. To bi bio nered koji bi bio ustanovljen od početka, te bi stalno ostao. Ima stoga zakon koji je na neki način mjerilo za uspješnost molitve. Ovaj je zakon izrazio Sveti Ivan Apostol. Kad je molitva obavljena po redu volje Božje, on je sluša. 1. Ivanova 5.14. Drugo, ali red molitve se odnosi na da sve na unutrašnju uzvišenost dobra koje bismo mogli moliti. Svi znate, na ovom su svijetu dvostruka dobra, duhovna koja se odnose na vječni spas duše, te zemaljska koja se odnose na tijelo i zemaljski život. Prva se sastoje u pravom smislu u rajskoj sreći, te u sredstvima kreposti i milosti, preko kojih ćemo spomenuti sreću, preko kojih ćemo spomenutu sreću postići. Druga se, naprotiv, sastoje u vremenitim milostima,
kao što je tjelesno zdravlje, uspjeh u poslovima, očuvanje od nesreća, uništenje imanja, Božjih kazni i od svega onoga što se protivi zemaljskoj sreći. Očito je da su prva neizmjerno višega reda nego druga. Prva su naša prava dobra za razliku od drugih koja nam mnogo puta zbog naše zlouporabe postaju čak zapreka spasenju. Prema tome, dužan red zahtjeva da prvenstveno tražimo dobra duše, a zatim podređeno i uvjetno dobra tijela. Ovo nas je jasno učio sam Isus Krist. Tražite najprije kraljestvo Božje i njegovu pravdu i sve će vam se drugo nadodati. Matej 6.33. A da prvi predmet naših molitava mora biti spasenje duše, što nam je konačni cilj, i sva sredstva koja ovamo dovode i koja nazivamo duhovnim dobrima. To su, na primjer, snaga za nadvladavanje napasti, izbjegavanje grijeha, završenje zakona Božjega, vršenje kreposti, ukratko za život i smrt u Božjoj milosti. Uz ove stvari Bog vezao svoju riječ i obećao da će uslišati molitvu. Ako ih molimo, budemo sigurni da je ta molitva Bogu draga, te će, ako svojim lošim načinom moljenja ne postavljamo zapreke, biti sigurno uslišana. B. Naprotiv se Bog za zemaljska dobra nije obvezao da će nam ih udijeliti bezuvjetno, nego samo uvjetno, to jest ukoliko budu korisna ili barem ne budu na štetu za spasenje duše. Stoga ih mi možemo odlično moliti, čak mnogo puta i moramo. Ali to mora uvijek biti uz uvjet da ne budu na štetu duhovnom dobru i smirnim predanjem u Božju volju. I doista, mi koji ne vidimo dalje odnosa, ne možemo znati hoće li nam neka zemaljska milost biti na štetu ili korist. Mnogo je puta ono što mi nazivamo srećom za nas prava nesreća, a ono što nazivamo nesrećom prava je sreća. Tko, na primjer, ne zna da su mnogi dok su bili siromašni vodili uzoran kršćanski život? No kad su se obogatili, zaboravili su na Boga i njegov zakon, pa su postali opaki, proždrljivi ljudi, bez religije i pobožnosti. Može li se onda reći da je za ove bogatstvo sreća? Ja čak tvrdim da je velika nesreća, kazna Božja. Tko ne zna da su tolike osobe, dok su bile slaba zdravlja, uvijek u borbi sa smrću, živjela u sjedinjenju s Gospodinom? Ali kad su potpuno ozdravile, služile su se sa zdravljem kao oružjem za vrijeđanje Boga i ubijanje vlastite duše. Je li za ovakve zdravlje sreća? Ne, naprotiv, veliko zlo. Sam Bog zna i vidi što je za nas uistinu dobro, a što je samo prividno takvo, ali doista pravo zlo. Stoga je pravo kad ga u molitvi molimo ili da nas oslobodi kakve nevolje ili da nam dodijeli kakvu pomoć, da ga uvijek molimo pod uvjetom da to bude na korist naše duše. Stoga sam i dodao da molitva mora biti obavljena uz mirno predanje u božansku volju. Treba da smo uvjereni, ako nas Bog ne usliša, da je to za naše dobro. Bili dobro postupila majka kad bi udovoljila svom djetetu koje bi od nje tražilo opasno oružje ili oštar nož koji bi ga mogao usmrtiti? Ne. Tako i mi mnogo puta i ne znajući molimo Gospodina stvari za koje on vidi da bismo ih zlorabili na veliku štetu duše. No nije li tada čak veliko dobročinstvo ako Bog odbaci našu molitvu? Evo dakle reda kojega se moramo držati u molitvi. Najprije treba moliti dobra duše, a zatim uvjetno tjelesna dobra. Ali recimo po istini, činimo li uvijek tako? Ravnaju li se po ovom pojmu naše molitve? Sasvim protivno. Mnogi čini se ne osjećaju potrebu molitve dok ih ne snađe kakva nesreća.
od koje se žele osloboditi ili dok ne moraju moliti kakvu materijalnu milost. Možda će im duša biti u najgorem stanju, puna opačina, potpuno pokvarena od trulih rana, u opasnosti da bude vječno osuđena. Možda će imati najhitniju potrebu odvažnosti da nadvladaju ljudski obzir. Možda će im trebati svjetla da spoznaju svoje dužnosti, snage za svladavanje strahovitih napadaja neke premoćne strasti. Na to oni uopće ne misle. Ali kada ili obole, ili prijeti oluja, ili kućni poslovi idu zlo, tada pale svijeću Majci Božjoj, preporučuju se svim svecima i mole upravo od srca. Ne želim reći da se možemo uteći Bogu i svecima u trenucima tjeskobe. To čak treba činiti, ali naglašavam da se trebamo napose sjetiti molitve u duhovnim potrebama, a vremenite milosti moliti nakon onih koje se odnose na duh. Inače pokazujemo da nam je više stalo do slame nego do zrna, do lišća nego do plodova, do žira nego do dragocjenog kamenja. Tada će nam Gospodin umjesto da nas usliša reći ono što je rekao majci koja je tražila časti za svoje sinove. Ne znate što molite. Matej 20.22. Drugo, pouzdano. Ako hoćemo biti uslišani, moramo na drugom mjestu moliti pouzdano. To znači da trebamo u sebi probuditi ovaj osjećaj. Ako milost koju molimo bude našoj duši na korist, Gospodin će nam je sigurno udijeliti. Stvarno, tko moli bez pouzdanja, ne samo da ne časti Gospodina, nego ga i vrijeđa. Pokazuje naime da ne vjeruje njegovim obećanjima ili ne vjeruje njegovoj dobroti i beskonačnoj moći. Pa kako možemo zahtijevati da sasluša naše molitve ako ga njima vrijeđamo? To veli sveti Jakov apostol. Tko hoće da bude uslišan, neka moli s vjerom, ne sumnjajući ništa. Jer koji sumnja, sličan je morskom valu koji vjetar podiže i razmeće. Takav čovjek neka ne misli da će primiti što od Gospodina. Jakov 1.6-7. A sveti Augustin dodaje, ako nema vjere, molitva je uzaludna. Promatrajte Mojsija u pustinji. Treba vode da napoji narod. Bog mu naređuje da batinom udari po stijeni. Doduše on udari, ali dok udara, boji se, izgubio je pouzdanje. Taj put udarat štapom bez ploda. No, kad je oživio vjeru u Božju svemoć, ponavlja pokušaj i evo, odmah poteče svježa i obilna voda. Promatrajte carinika u hramu. Ponizno i pouzdano vapi, o Bože milosti budi meni grešniku. I odmah postizava zamoljenu milost. Promatrajte 10 gubavaca. Puni pouzdanja obraćaju se Isusu i vele mu, Isuse, učitelju, smiluj nam se. I izliječeni su. Sjetite se još jerihonskog slijepca. Čuje da onu da prolazi Isus, ona Isus o čijoj je dobroti i moći toliko slušao. On je odmah uvjeren da će dobiti vid čim mu se bude mogao približiti i zamoliti ga. Potaknut tim pouzdanjem biče, Isuse, sine Davidov, smiluj mi se, i postigao je milost. Vjerujete li da molitva koju ne oživljuje pouzdanje ne vrijedi ništa? Molitva koju oživljuje pouzdanje sve moguće je na srcu Božjemu. U njoj govori dirnuto srce, a takvu govoru ni sam Bog ne može odoljeti. Kad bi molitve uvijek oživljavalo ovo pouzdanje i same gore, kaže Isus, poslušale bi vaš glas i pokrenule bi se. Mnoge molitve nisu uslišane jer nemaju pouzdanja. Sigurno da se takvo pouzdanje ne smije temeljiti na našim zaslugama jer mi smo samo smjesa bijede i grijeha. Ono mora počivati jedino na beskrajnoj Božjoj dobroti koja je neiscrpna i ništa drugo ne želi nego nam dijeli dobročinstva.
Pouzdanje mora također počivati na zaslugama Isusa Krista, našeg otkupitelja i božanskog posrednika, koji neprestano moli za nas i iz svoga blaga nadoknađuje ono što nedostaje našim molitvama. Kad se pouzdanje temelji na ovom neoborivom temelju, tko može sumnjati u moć molitve? Treće, pobožno. Pobožnost obuhvaća unutrašnju pažnju i izvanjsku sabranost. Neću se opširno na ovome zadržavati jer sam već o tome govorio. Jedino vam iznosim lijepe riječi svetog Ciprijana. Kakve li nemarnosti, piše on, biti rastreseni i baviti se neprikladnim i profanim mislima kad se moliš Bogu. Kako se usuđuješ tražiti da te Bog sluša kad ti samog sebe ne slušaš? Zahtijevaš da se Gospodin tebe sjeti, a ti se sam sebe ne sjetiš. To znači svojom nemarnošću vrijeđati božansko veličanstvo kojemu se moliš. To znači očima bdjeti, a srcem spavati. Doista je tako. Onaj koji moli bez pobožnosti, bez pozornosti, kruži očima okolo, govori na brzinu, predaje se svojevoljnoj restresenosti, nepristojna je vladanja, zaslužuje ukor koje je Bog jednom upravio hebrejskom narodu. Narod me ovaj usnama časti, ali srce je njegovo daleko od mene. Matej 15.8. Je li onda čudno ako takve molitve ostaju bez učinka? Četvrto, ustrajno. Evo posljednjeg svojstva koje mora imati naša molitva. Prvo, mnogo ima takvih koji bi, tek što su otvorili usta za molitvu, htjeli biti uslišani. Stoga se brzo umore i prestanu govoriti Bog me ne uslišava, to je vrlo velika zabluda. Stoga se brzo umore i prestanu govoreći Bog me ne uslišava, to je vrlo velika zabluda. Da naša molitva bude uslišana, mora biti ustrajna. To je jasno rekao Isus. Treba svakda moliti i nikada ne klonuti. Luka 18.1. Nedostatak ustrajnosti ukazuje na nedostatak pouzdanja, dok je ustrajnost u molitvi znak žive i žarke vjere. Bog, piše sveti Grgur, hoće da mu dosađujemo, primoravamo ga svojim molitvama. Tko bi, na primjer, rekao da će Kanajka, kada je od Isusa čula kako se kruh djece ne baca psima, ustrajati? Pa ipak je bila postojana u svojoj molitvi, te je zbog toga bila i uslišana. I Spasitelj u Maslinskom vrtu nije molio samo jedan put svog božanskog oca da od njega otkloni gorki kalež. Tri puta zaredom molio je istu molitvu i samo je nakon treći put ponovljene molitve s neba poslan anđeo da ga utješi. Zašto, reći će neko, Gospodin mnogo puta ne prima odmah naših molitava? Mi ne možemo istražiti Božjih nacrta. On uvijek ima svojih razloga. Kad nam ne daje odmah svojih milosti da iskuša našu vjeru, on hoće vidjeti vjerujemo li u istinu njegova obećanja. Jesmo li sigurni da će nas uslišati iako nije odmah čuo našu molbu? Drugi put nas odmah ne uslišava, da uđemo u same sebe pa sve više upoznamo svoju bijedu, da se osvjedočimo kako nam samo on može pomoći, kako ga apsolutno trebamo, kako samo u njega moramo staviti svoje pouzdanje. Katkada to čini zato da već cijenimo njegove darove. I činjenica je da što je teže postići neku milost, to nam postaje draža. To je već želimo, a kada je postignemo u srcu, rađa veoma duboke osjećaje zahvalnosti prema dobročinitelju i vrlo je brižno čuvamo. Konačno, Gospodin nas mnogo puta odmah ne uslišava, jer on koji je najmudrije biće zna da kada bi nam u to vrijeme i u tim prilikama udjelio ono što molimo, za nas bi to bilo više zlo nego dobro. To se često događa, već smo rekli, kad se radi o vremenitim milostima.
U svakom je slučaju sigurno da je to odgađanje uvijek na našu korist. Služi naime za to da poveća naš žar i umnoži naše zasluge, a često i zato da postignemo više od onoga što molimo. Evo razloga zbog kojih ne smijemo nikada prestati moliti da budemo ustrajni. Jedino onaj koji ustraje bit će uslišan. Divan primjer ustrajnosti u molitvi nalazimo u svetoj Monici, tom uzoru kršćanske majke. Kad je vidjela zablude svog sina Augustina, nije prestajala nikada moliti i plakati pred Bogom. Uza sve tolike molitve, sin je ipak išao iz zla u gore. Jednoga dana uputila se ona svetom milanskom biskupu Ambroziju da mu u suza otkrije svoju silnu bol. Biskup joj reče, ne boj se, ženo. Nemoguće je da propadne sin tolikih suza i molitava. Doista, Augustin se obratio i postao jedan od najvećih svetaca i naučitelja crkve. Ali kad je primio krst, bilo je 18 godina otkako je majka zanj molila. Zaključak. Ponovno u sebi oživimo pravi duh molitve i budimo uvjereni da će njezin učinak biti osiguran kad smo je obavili kako treba. Posrijedi je riječ Božja koja ne može prevariti. U dobro obavljenoj molitvi bit će lijek našim zlima, balzam naših patnja, snažna pomoć u životu i na smrti, izvor blagoslova i spasenja. Slike i primjeri. Pouzdanje u liječnika. Kad bolesnik moli liječnika neki lijek ili malo hrane, uvijek to čini s namjerom da mu bude od koristi za njegovo zdravlje. On je zadovoljan bilo da mu liječnik ono dopušta ili uskraćuje. Ovaj je naime nadležan sudac za ono što može biti korisno ili štetno za bolesnika. S tom nakanom moramo i mi moliti. Moliti gospodina ovu zemna dobra. Gospodine, molim te ovu milost, ali ako vidiš da je na dobro moje duše. Bog hoće da ga molimo. Bog katkada s nama postupa kao majka s djetetom. Promatrajte majku kako je luda od ljubavi prema svom djetetu. Ona u ruci drži neku lijepu stvar, na primjer jabuku, slatkiš koji mu hoće dati, a dijete je tjeskobno moli. Ali majka hoće prije poljubac, milovanje. Kad se ne zadovoljava samo s poljubcem i milovanjem, pa odgađa da mu dade dar, kako bi joj dijete dalo još jedan poljubac i još je malo pomilovalo. No zar majka ne želi svom djetetu dati slatkiš, dar? Kako da ne, ona mu ga već ma želi dati, nego dijete primiti. Ali ako odgađa, to je jedino zato da iskuša ljubav svoga djeteta. Tako kad kada gospodin postupa s nama. Ne uslišava odmah našu molitvu, nego odgađa milosti koje molimo, čini to zato da nas obveže to sveto, te sveto obavljamo čine vjere, poniznosti, pouzdanja i ljubavi prema njemu, te tako povećamo svoje zasluge za raj. Slasna jela na zamazanu tanjuru. Najbolje je raspoloženje za molitvu biti u milosti Božjoj. Neki se mladić predao pokvarenu životu, ali je svaki dan obavljao molitve na čast Majci Božjoj. Jednoć je usnio čudan san. Činilo mu se da se nalazi na dugu putovanju. Gotovo već umira od gladi. Na to mu se približi Majka Božja okružena anđelima. Ona mu pruži odabrana jela na posve prljavu tanjuru, te mu reče, uzmi i jedi. On odgovori, nemoguće da jedem odatle, jer je zdjela tako zamazana da mi se preokreće želudac. Presveta mu djevica kaže na to, upravo je tako s tvojim molitvama. Molitva je lijepa, ali je srce nečisto. Stoga tvoje molitve ne mogu biti drage gospodinu. U taj čas mladice probudi. Ne samo da sa sve vrijeme svoga života nije zaboravio ove pouke,
nego je svim silama nastojao uvijek izbjegavati svaki grijeh. Sveti Oče, vi zahvatite. Uvijek moramo moliti da se vrši volja Božja, a ne naša. Papa Julije II. Naredio je jednoć Bramanteu da mu načini nacrt crkve koju je htio sagraditi. Kad je arhitekt završio svoje nacrte, poslao ih je papi po svom sinčiću. Papa je bio toliko zadovoljan da je odmah odveo dječaka preškrinju punu zlatnih dukata. Otvorio je i rekao mu, uzmi odavde koliko ti god stane u šaku. Ali dječak gledajući papu u lice odgovori, sveti oče, vi zahvatite jer vi imate veću ruku. Papa mu djetinjom jednostavnošću učini po volji. Tako skoro moramo i mi reći Bogu u molitvi. Neka se ne vrši naša volja, nego njegova. Bog zna bolje od nas što je za nas prikladno. Viđanje svetog Bernarda. Sveti Bernardo bio je jedne noći u koru te je molio časoslov sa svojom braćom redovnicima. Svakom je uz bok vidio po jednog anđela koji je pisao po papiru. Neki su od anđela pisali zlatnim slovima, drugi srebrnim, treći običnom plavom tintom, a neki uopće nisu pisali. Bog dade razumjeti svecu da zlatna slova označuju žar onoga koji moli. Srebrna slova znače manje žarku pobožnost. Slova običnom tintom označavaju samo brižljivost u izgovaranju riječi, bez pobožnosti i rastreseno. Anđeli koji ne pišu ništa pokazuju lijenost onih redovnika koji ne mole. Što piše naš anđeo kad mi obavljamo svoje molitve? Svrstavanje pošte u raju. Legenda. Svaki se čas ponavlja prizor o tome sa svih strana zemlje u svim jezicima svijeta dolaze pisma u raj. Nisu to pisma napisana rukom, nego uzdasi srca molitve. Anđeli ih primaju, sakupljaju, predaju na njihovu adresu brzinom koje mi ovdje dolje na zemlji ne poznamo. Onda idu Majci Božjoj, svecima, anđelima, ali sve konačno Bogu, početku svake milosti i dobra. Jednoga su dana svrstavali. Pisma su išle u ruke anđelčića lijepih kao zvijezda. Oni su ih prvi čitali. Majko Božja, moje dijete bolesno. Presveta djevice, muž mi je u krevetu, a u kući nemamo više ni jedne pare. Ozdravi me ga još danas. Draga Madona, bez namještenja sam. Gospodar me otpustio. Gdje ću sutra jesti? Za ljubav Božju pobrini se za me. O moćna djevice, mojoj njivi s koje dobivam kruh za svoju obitelj prijeti nevrijeme, pomozi mi. Majko dobrog Isusa, polje stradava od prevelike suše. Izmoli malo kiše, ali ne odviše. Anđeli su se žalosno smiješili. Uvijek tako, primijeti jedan od njih spustivši glavu, uvijek tako. Ovi blaženi ljudi, zemaljske milosti, ozdravljenja, dobra žetva, kruh, zdravlje, radosti, a nikad molitva za dušu, za raj. Svrstavanje se nastavilo. Sveti Josipe, imam parnicu sa svojim susjedom, koga brani sposoban advokat, obrani me, daj da dobijem pravdu. Sveti Antune, kupio sam srećku, moli za me da dobijem premiju. Sveti Antune, svoju sam ženu odveo u bolnicu. Ti si najmoćniji od svih liječnika, izliječi je. Sveti Antune, natječem se za namještenje koje bi mi pomoglo da pristojno živim. Daj mi da ga dobijem. Sveti Antune, već me nekoliko dana posjećuje dobar mladić. On je dobar kršćanin i radin. Bila bi sretna, daj da se sa mnom oženi. Daću jedan franak za siromahe. Neki su anđelčići plakali. Drugi su se počeli uznemirivati, a jedan je ustao i energično protestirao. Izgleda da ljudi imaju samo usta, želudac, džep, novčanik, trgovinu, trgovački posao. Za dušu ništa. Nitko od neba ne boli milost da znade moliti, da bude ponizan, čist, čedan i strpljiv. Nitko ne moli da zna oprostiti neprijateljima, vraćati dobro za zlo, vršiti dobra djela. Nitko da moli svece u pomoć,
kako bi napustio plez, ljubakanja, zle putove, riješio se zlih sklonosti, osjećaja zavisti, neumjerenih želja. Nitko da se preporuči kako bi pobožno slušao svetu misu, da se dobro ispovijeda i češće pričešćuje. I anđeli su plakali nad sljepoćom vjernika, pisma su prelazila iz ruke u ruku, pokvašena suzama. Ozdravljen na svoju propast. Neka je majka silno voljela svog sinčića, međutim je ovaj teško obolio, a ona nije imala mira, nego je uvijek molila Boga da joj ga ozdravi. Činilo joj se da su njezine molbe uzaludne, pa je posla do župnika, te mu je povjerila svoju nevolju. Svećenik joj je savjetovao da moli neka se izvrši volja Božja, a ako bi volja Božja bila protivna njezinoj želji, neka joj Bog dade snage da i to podnese. No majka nije o tome ništa htjela čuti, te je očajno vapila: ne, ne, ne smije umrijeti, mora ozdraviti kako ja hoću. I sinu je ozdravio, ali je tako loše živio da je završio na vješalima. Koliko je suza moralo proliti ova majka, koliko bi sreća bilo za nju da je umro u onoj bolesti kad je još bio mlad i dobar. Treba uvijek moliti s podlaganjem volje Božjoj, jer samo Bog pozna budućnost. U Lurdu. Ondje se vide stalni trijumfi pouzdane i ustrajne molitve. 31. kolovoza 1913. Gospođica Tiješ došla je pred Bure de Constation da prijavi svoje ozdravljenje od strašne potove bolesti, od koje su je dugo vremena liječnici uzalud liječili. Ali vi, reče joj konačno doktor Boissier, imate također takvu upalu oka da ste od nje gotovo slijepa. Ne smeta, odgovori ova, dovoljna mi je milost koju sam primila. Žurim se da zahvalim Majci Božjoj. Ne, gospođice, idite i zamolite je za ozdravljenje očiju. To bi bilo odviše. Ne, nikada odviše ne molimo, učinite ovaj čin poslušnosti. Gospođica ode do nogu Marijinih, zamoli pouzdano i nakon 3 sata vrati se u ured radi utvrđivanja novog čuda, njezinog savršenog vida. Eto, gospođice, zaključi liječnik, prvo je ozdravljenje bilo nagrada vaše vjere, a drugo je nagrada vaše poslušnosti. Sljedeći se dan dogodi i još jedan dražajstan događaj. Nakon što je završila procesija sa presvetim i blagoslov bolesnika, biskup koji je taj dan obavljao obrede, upravo je trebao sa vrha stepenica bazilike blagosloviti mnoštvo. U to stigne zadihan, zapuhan, usred mnoštva, čovjek sa dječakom na ramenima, klekne pred presvetim, te svojim povikom nadglasa frenetično klicanje onih 30.000 vjernika. Dakle, gotovo je, za njega nema ozdravljenja. Zatim se još više približi pokaznici, moleći se: stani, gospodine, stani. Sve su oči bile uprte u ovu skupinu što je molila. Biskup je bio vidljivo ganut nad ovim činom tolike vjere i prije nego je blagoslovio mnoštvo, kratko je učinio znak križa nad ovim jadnikom. I jedan sat kasnije, jedan odlični liječnik, koji je predsjedao pitanjima i liječničkim primjedbama ovog ozdravljenja, zaključio je: dragi prijatelju, nakon Boga i Majke Božje, veoma zahvalite svojoj smionosti. Ona vam je zaslužila jedno posve neobično čudo.